znaš dok u nešto vjeruješ, imaš dvije različite opcije, na primjer, ako razumiješ što mislim. Postoje dvije različite strane svega, koje oba dvije mogu biti istovremeno istinite. Onda to nekako uskladiti i primijeniti u svakodnevnom životu. Daj nam primjer nekako. Primjer, zatvorenik, neko počini neki zločin. I sad taj čovjek je, može biti da mu se nešto desilo u životu. I zbog toga je takav kakav je. I zbog toga, mislim, neku traumu doživio nešto i toga onda navede da neki zločin kasnije počini. I sad, je li taj čovjek odgovoran za nešto ili ne? A s druge strane, imamo da on je počinio nešto loše. I za to bi trebao nekako odgovarati. I sad, tu bi bio taj problem, sukob. Kako bi on mogao odgovarati za nešto za što možda nije odgovoran. I sad tak možemo na sve gledati. Nemanje razumevanja za ostale stvari na sebi. Kako biste taj problem riješili? Jačanjem sviješću o tome da su ljudi različiti i da treba svako da ima onako promišljenje o sebi, da se zapita kakav je ona, a onda da sudi drugima kakvi su drugi. Političari. Kako biste to riješili? Uveo bi smrtnu kaznu. Za političara? Da, za sve one koji su okrenuli ovu državu. Ova država je okradena za 100 milijardi eura. Od 90 do dana današnjeg. I svake godine nestaje barem 10 milijardi u privatne džepove, bez da su bilo kakvu uslugu dali hrvatskim građanima. Što ti ljudi zaslužuju? Ne moj krasti.